U Zadarskoj pomorskoj školi nastava se danas održava isključivo na engleskom jeziku. Prva je to škola u Hrvatskoj koja se uključila u provedbu mjera propisanih nacionalnom pomorskom strategijom, a preporučuju pomorskim učilištima dodatnu edukaciju na engleskom jeziku. Nismo na kapetanskom mostu tankera, nego u simulatoru, učionici Zadarske pomorske škole. Nastava se danas provodi isključivo na engleskom. U životu na brodu nam je većina stvari na engleskom, tako da mislim da bi se trebali pripremati od početka. Nacionalna pomorska strategija preporučuje učilištima dodatnu edukaciju na engleskom jeziku, što je Zadarska pomorska škola ozbiljno shvatila. Iz razloga što je zapravo iz pozicija sigurnosti izuzetno bitna komunikacija na engleskom jeziku kao međunarodno priznatom oficijalnom jeziku u pomorstvu. Bez kojega se danas ne može upravljati brodskim sustavima. Od instrukcionih knjiga do oznaka, nazivlja i samih operacija i procedura kod upravljanja i održavanja brodskog pogona. Ovo će nam dosta pomoći i struku. Bilo je zanimljivo i zabavno. Zabavno je bilo i na satu hrvatskog jezika. Javnosti to izgleda malo 1, 2, 3 engleski, međutim tjednima smo se pripremali. I will read one more time I'm Unique and we'll talk a little about this song. The song is about a woman who is unique. Jedinstvena je ovo škola koja prihvaća suvremene obrazovne metode, potiče izvrsnost i kreativnost učenika. Nastavu će barem jednom mjesečno organizirati na engleskom, a povremeno i zapjevati. Is over the sea.